Lijepi pozdrav, dragi prijatelji i dragi pratitelji sportskih novosti na portalu i društvenim mrežama. 21. epizoda Super sportske podcasta. Danas opet malo o nogometu uz dva gosta. Robert Sola, glavni urednik sportskih novosti. Robert, dobar dan. Dobar dan. A s nama je i Josip Šimunić, bivši hrvatski nogometni reprezentativac i aktualni izbornik Hrvatske u 19. Josipe, čast mi je. Dobar dan. Moje čast je, hvala lijepo što ste me pozvali i pozdravim svi ove gledatelje. Robi, malo ćemo se s ovih rukometnih tema vratiti nazad na nogometne. Kad sam čuo da dolazi Joe Šimunić, baš sam onako bio ushićen. Koje bi mu ti na mom mjestu postavio prvo pitanje danas? Da, prvo pitanje je kako si Joe? Kako je na izborničkoj funkciji, kako je inače? Dobro, ja sam dobro, daj Bože zdravlje, hvala Bogu. Na poziciju izbornik U19 reprezentaciju je zanimljiv posao. Meni je moj prvi posao kao trener, samostalan i momentalno zadnje vrijeme zbog ova korone je teško išta napraviti. Uvijek nešto planiraš, gledaš ovo ono pa se otkaže. Nadam se da će to sve što prije doći da bude kako treba, da se počne igrati nogomet i nadam se da će to što prije biti. Eto, hvala. Ja bih počeo s onim što smo malo prije pričali. Joe, nema vas puno u medijima, evo možete sad i na ovakav način, sada ste tu, imate jedno od rijetkih zapravo gostovanja, podcasti su sve češća forma, evo tako je ovaj naš, zato vas je još i ljepše i ugodnije vidjeti. Pa eto, to je do vas da vi mene zovete ako nešto mogu pomoći, neko mišljenje, da ja sam tu uvijek. Nisam taj baš ko voli istjecati u javnosti. Ne znam šta bi vam rekao. Ja gledam svoju obitelj, svoju djecu, uživam sa njima i eto, nogomet, uz nogomet, to je moj život. Eto. Taj izbornički posao, kakav je on zapravo sad kod vas, taj U19 proces, bilo je sad u tih odgoda zbog korone, sad imate jedne kvalifikacije u ožujku, pa onda nadamo se i u svibnju, vjerojatno se već i studiozno pripremate za to. Je, evo, baš taman sam došao iz Hrvatskog nogometnog saveza, pripremao se polako, gledao sam većine tekme što sam mogao gledat, iz klubova su mi poslali te tekme juniori i ove druge ekipe, igrače ko će najvjerojatnije biti na popis. Teško je to kad nisi uživo, tamo kad gledaš uživo, ali eto, radimo najbolje što možemo. Taj posao je vrlo specifičan, nisam znao kad sam krenuo, kad sam počeo, nije to baš tako lako kao što možda i izgleda nekad. Ja sam primijetio da kod ti djeca, mi uvijek imamo talentirani djecu, uvijek ćemo imati. Međutim, ja sam pokušavam ono kad sam ja odrast i te generacije iza mene i sad ova generacija aktualna. Neke stvari, ja mislim, u društvu se promijenilo. Ima veliki utjecaj vanjsko društvo, osim ono što bi trebalo biti na nogometnom terenu, uvijek ostati. Ja sam staromodni odgojen i hvala Bogu da je to tako. Ja volim kad je sve pošteno, pošten red, rad, disciplina i to tražim od tih igrača ko ću nastupiti za Hrvatsku. I želim biti, eto, na jedan način pomoć, ne samo ja i moji suradnici, najbliži suradnici. Mi želimo pomoć tu djecu da što prije formiraju se kao igrače u profesionalni nogomet, kao zanat i da se ne izgubiju negdje tu usput. To nam je. A kakvi su klinci ti? Jesu po talentu, po načinu na koji igraju nogomet, po želji, to je top? Po talentu nevjerovatni su, međutim, talent je jedna stvar. Po postotak, ne znam, imaš ti stari treneri, jedan pokojni, jedan Ukrajinac, Lobanovski, čuli ste za njega sigurno. On je jednom izjavio da je 1% talent, 99% rad. On je tu malo i pretjerao, međutim, on je bio jedan od onih trenera iz stara škola gdje se baš radilo i imao je uspjeh, imao je i nešto što se mogao vatat za.
Talenat je jedna stvar, talenat je jedan od najbitnije stvari, međutim, red radi, disciplina, pokušavati svaki dan na sebe raditi da postaješ sutra bolji i prek sutra bolji. To još dan danas dosta igrači ima koji igraju profesionalni nogomet, a ti igrače što to radiju su ti igrače koji igraju najveće klubovima. I eto, to je moj osobni cilj, je da nije pokušavam usmjeriti u taj pravac. Ja vjerujem da je to više nego pošteno i tako ću i duže igrat nogomet i bit ću uspješni. Ja sam uvjeren u toga 100%. Joe, vi ste 78. godište. Tek ste 2000. zapravo počeli u europskom nogometu figurirati kao figura u nekakvom smislu. Govorim sa 22 godine. Danas se izbornik U19 i od već se od tih igrača traži da napravi iskorak. Evo, recimo, imamo tog Guardiola, imamo puno mladih igrača koji se možda nekad i izgube, koji su isto tako talenti. Prošlo je 20 godina samo od toga, a već se traži da od najranijih igračkih nogu ti igrači počnu pokazivati nešto. Vidi, ja sam ti sa 19,5 godina došao iz Australije u Hamburgu. Ja sam, nažalost, bio ozlijeđen. I ta ozljeda je skoro 2 godine trajala. Mm-hmm. Kad sam se god vratio, onda ponovo bi se ozlijedio, isto stvar tamo, da ja sad ne bušim sa tu prič. Meni je bilo jako, jako teško. Prvo što sam otišao od kuće, prvi put sam u životu. Ja sam izašao iz mog zona komfort. To na drugi kraj svijeta dosta. Na drugi kraj svijeta, gdje ne znaš jezik, ne znaš kulturu. Međutim, niko tko te šta pita. Dobio si priliku igrati profesionalni nogomet u jednu jaku ligu, u jedan odličan klub i jednostavno se mora snaći. I mislim da je tako u životu, kad uzmemo sporta sa strane, mislim da je tako u životu općenito. Neko ko ima djecu želi da svoje djeca budu samostalni što prije. U nogomet, sad se vraćam na sport i u nogomet, želja je da što prije budu samostalni, međutim, neko prije sazre, neko prije shvati, neko kasnije shvati, a neko ne shvati nikad. I jednostavno ima veliki utjecaj okolinosti, ljudi, društvo, obitelji i mislim da tu se dosta može napraviti u ta okolinost, stvar oko nogometa, gdje bi mogli pomoći tu djecu da što prije postanu samostalni. A kako si došao u Hamburg? U Australiji ipak nije bila liga, posebno ne u to vrijeme, nešto jaka ili profesionalna? To je čisto slučajnost. Bila je jedna stara momčad, veterani Hamburg, koji su putovali svaku godinu u račnu državu. To je na jedan način bilo kao, idu zajedno na odmor negdje, ali igraju neke utakmice. To je bilo kao razlog da oni putuju ono zajedno. Oni su bili ti ljudi slučajno na jednu utakmicu gdje sam ja igrao. I onda su napravili taj kontakt sa klubom i tako sam na kraju završio u Hamburgu. Koliko je, baš smo govorili prije emisije, 300 nogometaša koja ste uspjela opisati nastupe za hrvatsku reprezentaciju. Dakle, vi, Joe Didulica i Anthony Šerić. Iz Australije. Iz Australije, da. Koliko je danas teže ili je onda bilo teže ući u taj neki krug da vas se primijeti? Tad nije bilo još toliko tih društvenih mreža, morali ste se samo inicijativno nekako opredijeliti u smislu te nacionalne, ajmo reći, nogometne pripadnosti. Pa eto, da nisam ja došao u Europu, ni Ante, ni Joe Didulica, ne bi to nikad došlo do toga gdje je došlo što se tiče reprezentacije. Evo, imamo mi sad recimo situaciju gdje sad, po mojem mišljenju, koji god igrač do 18-19 godina, ako nije otišao iz Australije, da je vrlo, vrlo rijetko, vrlo teško da bi uopće napravio neku karijeru u Europu. Možda to ima sigurno neke slučajeve, ali puno, puno manje nego prije 15-20 godina. Sad ta liga kakva je, mislim da je nije loša liga, međutim, oni su uvijek se indicira da ću igrati kao da puno mlađi igrače, to je njima kao, eto, kao jedan, na jedan način
prozor da bi, da bi igrali, da bi ljudi vidjeli, da bi dođu u, u Europu. Međutim, što ja vidim tamo, svaka ekipa je starija i starija, svaka godina starija i starija. Znači, to nije, to nije dobar podlog za, za djecu ko želi igrati profesionalni nogomet u Europu. Jedno se kaže, drugo se radi, a mislim da je i kod nas također tako da imamo u Hrvatsku, ovaj, kao što sam malo prije rekao, puno talentiranih igrača, nevjerojatna talent. Međutim, neko ne nađe svoj put kroz, kroz klub da igra, pa mora ići vani. Imamo dosta primjere tako i kao igrače i recimo kao i treneri. Imamo i dosta treneri koji su i otišli vani, napravili karijeru vani i tek onda poslije u Hrvatsku došli. Na primjer, Nena Bjelica, Zlatko Dalić i također. Da. A reci, su ti Australci zamjerili kad si izabrao Hrvatsku? Jesu, jesu me zamjerili. Međutim, hvala Bogu da je to slobodna država, pa imam taj sloboda izabrati što meni odgovara. Njima je najviše krivo bilo u Australiju, gdje sam bio tu nogometnu školu, gdje su novac je došlo iz državni proračun. Međutim, oni imaju posebnu akademiju za talentiranje. Imali su do prije dvije godine, sad su i to ukinuli, pa najviše je bila ta neka zamjerka zbog toga. Međutim, ja opet kažem, mene je drago i hvala Bogu da sam rođen u takvu prekrasnu državu, ali najveća stvar što mene odgovaralo je da imaš slobodu izabrati ono što ti želiš i to sam ja i napravio. Dogodila se ta 2001. Dogodio se vaš debi za reprezentaciju, a onda i godinu poslije, kada se Igor Tudor ozlijedio za svjetsko prvenstvo, vi ste unutra uletjeli. Kakav je bio osjećaj tad kad ste saznali da ćete nastupati na svjetskom prvenstvu za Hrvatsku? Pa vidi, znaš, kad to ima, znači mislim da je to sve nekako i neka prirodna, ajde, prirodna događaj. Ja sam dvije godine bio ozlijeđen kad sam došao, bilo mi je jako teško. Na kraju krajeva je bilo jedini cilj da samo budem zdrav, pa i da ne igram nikad, samo da sam zdrav. Onda krenulo sve kako sam zamislio, počeo sam igrati u Bundesligu, onda sam otišao iz Hamburga u Berlinu. I nakon jedno vrijeme dobio sam poziv od Mirko Jozić da ide na neki turnir u Južnu Koreju. I ja vam ne mogu opisati taj osjećaj, međutim, to ti je jednostavno kao neka nagrada da radiš ono što kako treba i da dobro to radiš. A godinu dana kasnije u Japanu i Južnu Koreju, svjetsko prvenstvo, kad sam ja prvi put čuo, znači prva službena utakmica na najveće natjecanje na svijetu, čuo sam našu himnu, to mi je bilo, ne znam, ja vam ne mogu to, već sam to i par puta prije rekao, to je neki nevjerojatan osjećaj. Sve u životu što si za taj sport dao i kroz sport želio učiniti i napraviti, to sam u taj trenutak to napravio. Tek sam onda shvatio šta meni to još više znači nego ono što sam ja zamislio. I radiš ono što voliš, igraš za tu državu di voliš najviše na svijetu. I mislim, jel može biti ljepše? Eto, meni osobno ne može biti ljepše. Četiri godine poslije igrali ste baš protiv Australije. Igrali ste tu treću utakmicu. Imam dva pitanja. Prvo, kako je bio osjećaj igrati protiv Australije? Ko svaka druga utakmica. Znam, manje više svi ti igrače znam. Odrastao sam se s njima i tako. Splet okolnosti, igramo protiv Australiju. Najbitnija tekma što smo trebali dobiti, nismo ga nažalost dobili, ali bilo je malo čudno, ali utakmica kao utakmica. Što te prokomentirati na tri žuta kartona? Postali ste Grahama Pola u penziju, taj Graham Pola nam pomogao. Ma da, bilo bi bolje da je prije otišao, ali ajde, Bože moj, da ne vrijeđamo. Pomogu nam protiv Italijana onu utakmicu s pomoćnim sucem na točno, dvije druge. To ste dobro, ali i zaborili ste jednu utakmicu još protiv Belgije, kvalifikaciju Belgije, gdje on isto bio, ali nećemo ni to komentirati, to nije bitno. On je meni dao prvi žuti i kako sam ja njega pitao, pa nešto sam ga pitao,
na engleski. On je valjda čuo taj australski naglasak pa je napisao umjesto broj 3 za Hrvatsku, broj 3 za Australiju. Mm-hmm. Pa tako se izvezno. Da, to je rekao u svojoj knjizi da je treći, da. Craig Moran mislio napisati u bilježnicu za taj drugi karton. Eto, tako. Nažalost, bilo bi bolje da smo pobjedili, ali eto, je kako je. Možda malo tih 6 godina u Berlinu rekapitulirati u 8 godina u Berlinu. 9. Rekapitulirati u jednu rečenicu. Kasnije ste otišli u Hoffenheim. Ja bih sad molio režiju da pokaže našu prvu grafiku. To je Andrej Kramarić koji je postao najbolji strelac Hoffenheima, odnosno hrvatski strelac u Bundesligi kasnije, sa nova dva pogotka. Ono što sam vas htio pitati, uz taj berlinski dio, da li je Hoffenheim dobra sredina da Kramarić tamo i nastavi karijeru? Znamo da ga se već puno seli, da se već piše o Bayernu, da se piše o drugim klubovima. Vi ste igrali tamo, znate sigurno kakav je to klub i je li to, kakav bi bio pravi potez zapravo za Kramarića? Vidi, tu nema greške po meni. Hoffenheim, što se tiče klub, to je manji gradić, to je jako lijepa sredina. Uvjeti imaju nevjerovatne. Čovjek koji je uložio taj klub, gospodin Dietmar Hopp, je toliko puno napravio za cijelu tu regiju, a za nogomet pogotovo, za sport, a za nogomet pogotovo. Čovjek je nevjerojatan, obožava sport, obožava nogomet. Tu nema greške. Po meni, ako on ostane i duže, sigurno neće se kajati. Međutim, uvijek je pitanje šta on želi i šta klub želi. Jedan od razloga što sam ja otišao, recimo iz Berlina, gdje sam bio, još imao 2 godine ugovor tamo, je da klub nakon jednu odličnu sezonu, umjesto da zadrži ekipu, da dovedu još 2-3 igrača, pojačanje, da se borimo za naslov prvaka, dva naše, po meni, najbolji igrače nisu produžili ugovor pa su otišli. I odmah mi je to pokazalo da ambicije nisu tako visoko, da bi se borili opet ponovo gore u prvi 3-4-5 kluba. I onda sam ja došao tih 33 godina, meni 31 godinu, 2009. Ti sam ja vidio, nažalost nema ambiciju, ja imam ambiciju. Imao sam par ponuda iz Njemačke, jednu ponudu iz Italije, jednu iz Engleske. I jednostavno, taj Hoffenheim je bilo vrlo zanimljiv. Oni su godinu dana prije tu sezonu bili prvi put ušli u Bundesligu. Imali su mlad, dobru momčad. Razgovarao sam sa njihov trener u to vrijeme, Ralf Rangnick, i jednostavno sportski meni je to bilo jedan zanimljiv izazov. I tako sam odlučio. I mislim da igrači i klubovi, ako nemaju želju, ako ne težu za bolje i nemaju taj, ne želju imati izazov, onda mislim da nešto tu ne štima. I mislim da Andrej, što se tiče toga, nema greške, taj klub je veliki, imaju financijske mogućnosti, kao većine svi drugi klubovi u Njemačku, a u Europu. I samo je pitanje njihova želja i gdje oni želju ići. Rekli ste ponudama iz Italije, iz Engleske, je li vam sad možda žao da niste se okušali u nekoj drugoj ovoj ligi petice? Nije. Ja sam ono sve radio što sam u taj trenutak mislio da što je najbolje i da mi je ugodno. Međutim, dugo sam toliko bio u Berlinu i bilo je puno lijepe trenutaka i naučio sam kroz sve te godine da je najbitnije da imaš, da si zadovoljan, da si sretan, da si zdrav i da imaš izazovi i želju teži se uvijek prema bolje. I to sam radio po instinktu, po ono što sam znao. Jedino što mi je možda žao eventualno da sam i prija, da sam mogao da znam što sad znam, išao bi u različite države, naučio bi možda i druge jezike, kulture. Ali eto, još sam mlad, pa možda kao trener to uspijemo, vidit ćemo. Robi, pamtiš Joea kao sjajnog igrača, imaš neku anegdotu, nešto što ti je posebno ostalo uz njegovu igračku karijeru ovako u glavi? Pa ne, Josip je uvijek bio sinonim igrača koji je sve davao za Hrvatsku, apsolutno sve, ali bio je tehnički briljantan, ti si bio vezni igrač po znanju, jel? Igrao si stopera,
A koliko si davao za Hrvatsku se moglo vidjeti između ostalog i na onoj utakmici u Beogradu, jel? Gdje nisi sekunde dvojio kad je, kad je trebalo napraviti crveni karton da se spasi rezultat, da ne izgubimo utakmicu. Vidi, to ti je nogomet. Znaš kako ti je, danas ti puno trenera govori od neke sustave, neke način igre, šta ja znam. Međutim, nogomet je trenutak, nogomet je situacija. I sad neko je, ajde, pogodi sa pravom odlukom, napravi ono što je treba napraviti ili napravi ono što je treba napraviti. I kad nešto moraš napraviti, nije ti teško. Prije te tekme, nama je bilo jedan bod, ako uzmemo bod, onda smo sigurno drugi, idemo sigurno u play-off, iako smo bili još bod ili dva iza Belgije, gdje smo još, oni su kod nas došli sljedeću tekmu, u Zagrebu, znači bilo je 1-1, 81. minut, da sam ja 5-6 metara ispred stao što sam i trebao, to se ne bi ni dogodilo. Međutim, trenutak je bilo kako je bilo i hvala Bogu na kraj taj bod nam je donio do taj play-off, jeli? I na kraju smo izborili svjetsko prvenstvo, što je najbitnije. Vidi, svak voli i daje sve za sebe, za svoju državu, za nacionalni dres, koje god, bilo gdje god igra. Taj ko ne radi po ponašanju, po svemu, tamo ne zaslužuje mjesto. Nije mu tamo mjesto. Znaš šta, dođeš u jedan trenutak kad si mlađi, pa koncentriraš se na svoju igru, dobro igraš, da dobro rezultate. Međutim, kad usavršavaš to, onda ti je cilj pomoć igrače pored tebe, igrače tvoj momčad. Da bi momčad bili bolji i sigurniji, onda pokušavaš na neki način nije činiti da su oni bolji i sigurniji. E to sam shvatio relativno mlad i takav jesam kakav jesam i eto. Jeste se čuli sa Mikijem Sulejmanijem poslije toga, jeste razgovarali? Nismo razgovarali, međutim, ja sam njega prije toga i upoznao, on je iz Ajax igrao, pa smo protiv Dinamo igrali tu Liga prvaka, pa i dobar momak, on ima i rodbinu tu u Zagrebu, pa eto. Možda se malo vratiti na ciklus ranije, odnosno na kampanju ranije, Slaven Bilić, u kakvim ste odnosima sa Slavenom Bilićem? Nakon onoga 2012. gdje ste mu i u Sportskim novostima zamjerali da vas nije stavljao, da se morao malo hrabrije postaviti, da smo protiv Talijana i Španjolaca morali ići malo napadački, ofanzivni i tako dalje. Dobro, to je prvo, sa moje strane, to je znači greška. Greška u smislu, mislim, ko sam ja da sad više sam bio ljut nego išta. I eto, tako se dogodilo kako se dogodilo. To nije u redu sa moje strane. Ja sam i igrač i trebao sam šutiti i mučiti. Međutim, emocije. Emocije da. Kad te nekad čovjek i pogriješi i kaže nešto što nije baš to ili pokaže da si takav tip, ali nisi stvarno takav. To je moja jedna greška što nisam trebao dozvoliti sam sebi. Ne zbog sebe, nego općenito zbog javnosti. Ipak je on nevjerojatno puno napravio za našu reprezentaciju i stvar što on sad radi je dokaz toga i za sve pohvale. I eto, što se tiče igrač, kao igrač nije u redu što sam ja i rekao, ali je bilo kako je bilo. Najavili smo i napravili smo grafiku sastava Dream Team Dijaspore. Tu su i Didulica i Šimunić i svi oni o kojima smo već pričali. Možda i neki koji su ovako dosta zaboravljeni, recimo ovaj Tomislav Marić u sredini veznog reda. Tu je i Ivo Iličević koji je bio veći talent na kraju nego što je karijeru postigao. Robi, htio si nešto na tu temu? Ne, htio sam reći, Josipe, ti si odrastao u Australiji, izabrao si Hrvatsku. Svi ovi igrači koji su na ovoj grafici su izabrali Hrvatsku, jel? I nema sumnje da Hrvatska ne bi imala nikad ove rezultate koje je imala svih ovih godina da nije bilo igrača iz dijaspore i svega onog što ste vi donijeli u reprezentaciju, jel? Reci, sad se izbornik
U19 reprezentacije, u njoj imamo i ovog mladog Sučića, jel, koji je već sad standardni igrač Red Bull Salzburga. Je li on taj koji, o kojem ćemo za nekoliko godina pričati kao što pričamo o tebi? I ja sam od mišljenja, ako on zdrav ostane, on će vrlo brzo biti dio ove A reprezentacije. Ima igrača koliko hoće, imaš jedan mali u Njemačku, u St. Pauli. On je 2003. godišnje Matanović, Igor Matanović. Da, 1,95 m, centerfor, jel da? Točno, već igra za prvu ekipu, znači to je nevjerojatna, mislim, ima jedan mali u Stuttgart, Suvar, on igra za Njemačku mladu, igra ovaj Matanović za Njemačku mladu. Hoćemo tog Matanovića moći dobiti? To ne znam, ali vidi, prije sam rekao da je, ako neko ima želju, igra za jednu reprezentaciju, to je sve što trebaš imati. Ako imaš tu želju, dobit ćeš valjda priliku. Nekad trebaš duže čekat, ali dobit ćeš tu priliku. A ako neko kalkulira, ili ću tamo možda, bolje mi ovamo, onda znači da nije tvoje srce u tome. I to je više poslovni potez nego nešto što ti ide na čast. To je moje osobno mišljenje. Ja recimo osobno znam za Pongračića. I svi ti igrači koji su izabrali, koji su i u ovom sastavu, kojih nema, oni su uvijek bili 100% da će igrati za Hrvatsku. Znači, nikad nije bilo dvojbi hoću li za Njemačku, hoću li za Australiju, hoću li za Hrvatsku. Uvijek su, znači, ono, unisono su rekli idem igrati za Hrvatsku. Jer pretpostavljam da su i malog Sučića Austrijanci htjeli ili kao... Ja ne znam, ja sam ga dva puta imao. I mali je, prvo što je nevjerojatan talenat, igrač, Po meni njemu uopće nije dvobojno. On želi igrati za Hrvatsku i on je to i pokazao po svemu, po ponašanju, po svemu. E sada, ja vjerujem da ima tu pritisak sa strane Austrije, Austrijskog nogometnog saveza, ali ja sam uvjeren 100% da će on igrati. Biće sve teže dolazi do igrača iz dijaspore, jel' tako? Da. To je... Vidi, tu moramo, po meni, radi to savez jako, jako dobro. Ima te turnire. Ček, sad je Aljoša direktor za dijasporu. Za dijasporu i tu ima sad, koliko sam ja, prije ove korone, treba se napraviti kempove po Americi, Australiju, po Njemačku, Kanadu i tako. I to je jedna jako lijepa stvar, po meni, da pokažeš da si ozbiljan i želiš ta djeca što igraju vani, ko su tamo trenirani, da im pokažeš da misliš i na nija i jedan dan moliš Boga da budu dovoljni dobri da igre za Hrvatsku. Bili ste i u stožeru Ante Čačića u njegovom mandatu. Ja bih samo htio, pošto se bližimo već onako onim završnim trenucima, da se malo prisjetite toga i onih dana najprije na europskom prvenstvu, onog ispadanja, a onda i kraja koji je uslijedio na Rujevici protiv Finske, pa evo. Pa dobro, to je, meni osobno je bilo jako lijepo iskustvo, jako sam puno naučio osobno. Vidi, ti nemaš tu previše, znači kogod je izbornik, tu je uvijek ću ti biti 20 igrača isti, ili je ne znam ko, ili Ante, ili naš trenutno će izbornik Zlatko Dalić, ili Niko Kovač, ne znam. Tu će ti uvijek biti oni 20, 21, 2 igrača. Kako je bilo ozračje taj zadnji dobro, vikend u studenom, kad je, eto, se dogodio taj... A, u Rijeci, da. Pa dobro, to je, ja ne znam šta bi vam rekao, kad si vidio prvi pet tekme, 13 boda od 5 tekme, mislio si manje više da je to, ne može se ništa dogoditi. Međutim, nogomet je čudan, jedna greška se tamo dogodi, onda sudac ne svira ovo tamo, a možemo mi uvijek o tome pričati, to je dio nogomet, jeli? Jednostavno, kao da je ta neka negativnost ušlo u svemu, u tu cijelu situaciju, pa nam dva igrača dan prije utakmice na suđenje u Osijek. Pa, mislim, to je meni presmiješno da se to takve stvari, a se to tako dogodilo. Znači, puno ti stvari ljudi gledaju ti 90 minuta i ne gleda ove stvari okolo što se događa. Ta ista reprezentacija igrala najbolji nogomet ikad, jel? Ta ista reprezentacija sa novom izborniku su napravili svjetsko čudo godinu dana kasnije u Rusiji. I hvala Bogu da je to tako bilo. Eto,
nogomet je, kao što sam rekao, čudo je, koliko god je čudno u najljepšu smislu i čudno je u najnegativniju smislu, jel? Ajmo se malo dotaknuti Dinama, igrali ste 3 godine, završili ste karijeru u Dinamu, čisto onako usporedba, igrali ste sa nekim igračima koji su također igrali u Ligi prvaka, u natjecanju kojem Dinamo svake godine stremi, možda malo usporedba, ne znam, tog vašeg Dinama, ovog Bjeličinog i ovog današnjeg, tu nekakav trokut. Ovako, kad sam ja došao u Dinamo, to je bilo jedna momčad gdje je bilo realno za Europsku ligu. Šta je Dinamo 2 godine za redu ušao u Liga prvaka, to je možda bilo, ne možda, nego to je pokazalo se da je bilo prevelika zadatak za Dinamo. Ali, Dinamo je godinu uz godinu prodavao igrače i to jako dobro prodavao. I gdje su došli nakon par godina, i sada pogotovo, gdje oni dovedu igrače, ozbiljne igrače za ozbiljan novac. Bez novac, nažalost, mislim da je jako teško, ako gledamo Lige prvaka i ovo ozbiljnije. Kad je došao Nenad Bjelica, da ne daj Bože ocjenio mi nekoga drugo prije njega, on je napravio jednu, znači, vrlo sličnu priču kao što je Zlatko Dalić napravio sa reprezentacijom. On je doveo igrače, neki igračima nisu možda bili poznati javnosti, on je doveo dosta igrače po profil kako on želi igrati nogomet, profil kako on želi karakter biti i on je stvorio jedan jako, jako, jako ozbiljan momčad. Što je Dinamo prezimio tu godinu, to ništa nije bilo slučajno, a i sa malom srećom bi i sljedeću godinu prezimili Liga prvaka. To je za sve pohvale, to je dokaz da je on veliki trener. I ovo što sad radi Neno u Osijek, ja sam 100% uvjeren da sad Dinamo neće tako lako više biti prvak, ako uopće bude, od ove sezone nadalje, dok je on tamo. To je dobra stvar za hrvatski nogomet. I ja se osobno nadam da će i jedan Hajduk se vratiti tamo gdje mu je mjesto i jedan Rijeka i tako. Gorica radi lijepe stvari. Jel HNL dobar? Jesi zadovoljan kako? HNL ide na bolje. Ide na bolje. Mislim da sad ova za godinu i pol dana kad počne ove televizijska prava, mislim da će to isto, da će puno više se novac ulagati i ne samo u prvu ligu, nego i drugu ligu. Svi će želiti tamo gore doći zbog taj dodatni ta televizijska prava i di ćeš ti biti u neko mogućnosti da bi malo ozbiljnije radio i doveo kvalitetni igrač. Kako gledaš na infrastrukturu našu, na te kampove kojih nemamo u biti, pomoćne terene? Ti si odrastao u Australiji, igrao s godinama vani. Znači, u tvoje vrijeme prije 20 i više godina vjerojatno je to bilo puno bolje nego što je danas u Hrvatskoj. Eto, znači, kampove sami od sebi i tereni ne može se napraviti bez novac. A nažalost, tu se puno prebacilo krivicu na HNS-u. Ja ću vam iz mog iskustva reći i moje doznanje da HNS tu ne može apsolutno ništa. To se mora jedino, sve se to može napraviti preko države. Primjer ću vam dati, Mađarska, prije 4-5 godina kad je Viktor Orban došao, izabrao je 5 sportovi, sve sportove, ali 5 ono gdje im je bilo ono prioritet. I tu se, kad smo igrali kvalifikacije tamo, to je na svaki čošak ima i 10 terena, ono nevjerojatno. Jedino se tako može, znači kroz države, gradove. U Australiji je isto država to sve radila. Pa sve. Nije savez tu, ne može apsolutno ništa tu bez podrška države i gradove, normalno. To je na kraju država. Mi, kad to prvo napravimo, i radi se pomalo, svaki dan čujem, tamo je teren napravljen, tamo je teren, uz pomoć i države i Hrvatskog nogometnog saveza, ide to na bolje i onda će nam doći situaciju gdje ćemo jedan dan konačno imati svoj nogometnog stadion, nacionalnog, a nadam se i da svi klubovi će biti u mogućnosti i napraviti fini, pristojni stadioni bolje nego što imamo sada.
Kolika je zastupljenost, recimo evo u vašoj U19, taj Dinamo Hajdu, koliko je tu omjer igrača koji mogu figurirati kod vas za... Vidi, to iskreno, i dalje Dinamova škola, to sam htio pitati, to i dalje Dinamova škola prednjači u Hrvatskoj. Pa dobro, mislim, eto, da bi ja sad nešto rekao, ne bi nekoga, ne da Bože volio uvrijediti. Ja ću vam iskreno reći, ono što sam ja vidio u mojoj kategoriji U19, po meni, to je... Tu negdje, ali čak po meni Hajduk ima po meni više zanimljivih igrača nego Dinamo. E sada, neko možda će se naljutiti što sam ja sad to rekao, međutim, mislim da taj faktor okolinosti, šta se neke stvari i menedžeri i ovo ono, pritisk i lijevo, nemam pojma, mislim da je to sve nezdravo, pogotovo za tu djecu, a mislim da tu Hajduk ima puno više slobodu i mislim da čak po meni bolje radio nego Dinamo. Robi, tebi je to drago sigurno. Pa gle, mislim, drago mi je da se drugi približili Dinamo, jel? Jer i Osijek je puno uložio u pogon, vidimo da je u Rijeci, niču igrači, ne smijemo se odreći tih baza, jel? Jer što je više baza, to će biti i više to reprezentativaca. Baza, po meni je to baza svega. Znači, iz prvog, drugog, trećeg lige, bez mladi ne može. A mi moramo, po meni, napraviti znači, okolinosti da oni imaju mogućnosti trenirati na dobri tereni, da što više djeca treniraju, da dobri treneri dođu, treneri imamo dobri. I sve to na kraj kroz težak i puno rada, pošten rada, doćemo mi na, uvijek ćemo mi izbaciti talenata. Samo po meni će biti još bolji, ali kad je prva liga ovaj, je jača svaki dan, bit će i naša juniorska liga jača, ali nije to danas na sutra, to traje godina, to je jedan proces i tako. Da vidimo malo tu grafiku, broj 3, Sučić, već smo ga spominjali, nastupi za Red Bull, ovo su nastupi za prvu i za drugu momčad, eto, već ste ga označili kao predvodnika te generacije koja će, eto, u ožujku pokušati izboriti europsko prvenstvo. Igramo doma tu prvu skupinu i to je, onako čini se na papiru dosta lagano. Na papiru Gruzija. Je sve izgleda lako, međutim, znači imaš Kazahstan, Latviju i Gruziju. I sad mi odmah mislimo na te A reprezentacije tamo, amo, međutim, zadnju kvalifikaciju smo mi izgubili 2-0 protiv Gruzije, a smo dobili Kazahstan i Mađarsku. I tu sam jako mlad trener naučio jako puno toga. I ja sam uvjeren još dan danas da smo mi 5 puta bolje momčad. Tu sam ja pogriješio kao trener, a sam i nešto naučio. Kako su tako dobro igrali tekmu prija, mislio sam da će oni to neke stvari čak ni ne trebam proći, međutim sa njima trebaš uvijek proći u detalj. I kad čujemo mi Gruziju opet i kad čujemo ovo, podsvjesno mislimo, ma to je to, mi ćemo to riješiti. Neće biti to tako lako. Ako mi budemo kako treba, neće biti nikakva problema. Joe, pitanje jedno. U prvoj HNL igra jako malo igrača koji mogu konkurirati za U19. Je li misliš da bi trebalo igrati više? Evo, Sučić je primjer nekoga koji igra redovito sad već za Salzburg. Rekao si, u St. Pauliju imamo 17-godišnjaka koji igra redovito drugu Bundesligu. Je li treba biti hrabriji, trebaju li klubovi biti hrabriji po pitanju? Vidi, po meni je prevelika razlika između prva, ajde recimo i druga liga, a između druge lige i juniorska liga je isto ogromna ovaj razlika. Međutim, po meni bi nekako normalnije bilo da idu igrat, ako je neko puno bolji u svoj juniorski uzrast u jedan klub, bilo bi bolje za razvoj da idu recimo u treću ligu, u drugu ligu, igrati seniorski nogomet i kroz jedno kratko vrijeme to će se vidjeti, je to za prvu ekipu ili ovaj, treba još malo vremena. Da, Bijuk iz Hajduka ili Šaranić iz Dinama, je li oni mogu igrati tu drugu ili treću ligu sad već? Po meni bi mogli, ali uz, zašto tu se igra nogomet u oba dva pravca, tu trebaš, znači ja uvijek ti klincima govorim da u jednu utakmicu 90 minuta ti maksimum imaš dodira lopte oko do 2 minute.
a 88 minuta nemaš loptu. I sad kad oni mi gledaju, pa to je nogomet, to je tako uvijek bilo, nekad je bilo možda malo duže, ta omjera se malo promijenilo. I sve se radi u oba dva pravca. I to ako ne možeš to... Ključno onda je što radiš 88 minuta, pa je onda ovo nadogradnje. U 90 nešto minuta, ali uvijek je, koliko je bitno ti 2 minute kad imaš loptu, bitno je i ovo kad nemaš loptu. I to je, dok oni to shvatiju, oni ko shvatiju to, oni će napraviti nešto. Ako ne shvatiju, ti će im teško. Je li danas teže shvatiti nego vama kad ste bili mladi? Ne znam kako bi vam to rekao. Ja sam shvatio, kod nas, bar kako sam ja bio odrast i vjerujem da je to tu isto bilo, što je god trener rekao, tako je bilo. Kad si ti dobio kritiku, ti si šutio, ti si mučio. Međutim, danas kad neko dobije kritike, odmah pita pa kako, pa ima 5 razloga zašto to ovako onako. Sve to isto u redu, djeca su mladi, treba im objasniti. Međutim, kad dođeš u malo ozbiljnije okolinosti, Liga petice ili ne znam negdje vani, neće te niko ništa pitat i jednostavno nestaneš. I to je ona stvar što ja i moji ovi suradnici, mi želimo to pokušati momci objasniti. Ne smije ih se maziti. Tebe nije niko mazio kad si sletio u Hamburg i jedino mjerilo je teren i ovo sve drugo je toliko nebitno i tako. Teren, ponašanje, i šta ti želiš u životu. Niko te, ako tebe neko ima više želju, recimo roditelje, da više ti igraš nego ti sam, onda očito nisi ti za to. Tako. Idemo mi na naše terene. Ja molim režiju da nas uvede u fantasy world, što bi se reklo. HNL Fantasy počela je ludnica od ovoga kola, od prošlog vikenda. Evo i najbolje momčadi kola. Robi, ti si tu negdje blizu, koliko sam čuo. Pa je, moram se pohvaliti, u prvom kolu se prijavilo već oko 6.500 igrača, što je dokaz koliko ljudi vole HNL u Hrvatskoj. I uspio sam ući u top 10. To da, je, nećemo otkrivat koje je mjesto. Da, nema veze, ali top 10 i naravno, Joe će to još bolje znat, nešto znanja, ali puno sreće, jer ne znam, zabije Teofil gol u 95. minuti, to onda donese 8 bodova, pa plus bodovi za njegove suigrače iz Dinama, imao sam ih ukupno 4. I odjednom sa, ne znam, 100. mjesta odeš u top 10, jel? Da. Igrate fantasy, Joe? Ne igram, zanima, baš pogledati. Baš malo. Trenit. Imamo i premier ligaški, evo sad i taj HNL fantasy. Koliko si rekao, Rubi, da se prijavilo? 6.500 igrača je bilo već u prvom kolu. Znači, taj nagradni fond od 250.000 kuna će se podijeliti na već veliki broj. Eto, prvo kolo je iza nas, vi se prijavite. Ovo smo mi izabrali, vidi se odmah da je Riječka ova lijeva strana, ali dobro, malo će se Rijeka vjerojatno popraviti. U sljedećem kolu, Joe, evo pitanje, rekli ste da je ta trka Dinama i Osijeka, to svako čini dosta zanimljivo, kako je to gledat sa strane, sad pogotovo nakon tog dugog perioda Dinamove dominacije u KNL-u? Vidi, znači, zašto je to dobro? Umjesto da ne bi neko podsvjesno mislio, ok, igramo sad protiv Osijek, onda Rijeka, onda ćemo imamo 2 lagane tamo, da si ti svaku utakmicu, svaki dan 100% unutra i da svi klubovi, odmah ti diže nivo, odmah ti diže značenje, ne kažem da nije bilo prija, međutim to je nešto podsvjesno što ne može niko objasniti. Vi ste igrali u Njemačkoj gdje je Bayern, taj Dinamo, taj dominantni. Kako je to tamo? Ma ti kad igraš Bayern, to je, znači, to ti je, eto, želiš vidjeti di si ti, kao klub i kao igrač, ali želiš im napraviti teže da oni postanu prvaci, eto, to ti je jednostavno, a ja se sjećam jednu godinu smo mi igrali zadnje kolo smo igrali u gostima, u Kalzo, gdje su oni već ispali iz lige prije 3 mjeseca. I igramo za Liga prvaka, treba nam pobjedu, čak ja mislim da im je bod trebalo. I mi smo tekmu izgubili 4-0. Znači, niko te nema, poklone ništa, mm-hmm. i tako i treba. Nema kome treba, kome ne treba. Da, i tako dalje. Idemo na prognozu 6 parova. Mm-hmm.
Robi, tu ćemo i tebe uključiti. Dakle, 6 parova sljedećeg vikenda, od srijede zapravo već. Opet se igra u full ritmu. Pa idemo s prvim parom, Dinamo Hajduk. Robi? Pa Dinamo je favorit. Dinamo igra u biti jako dobro, stvara puno šansi. Mislim da Hajduk s novim trenerom još uvijek ipak nije spreman suprotstaviti se Dinamo, tako da to vidim kao jedinicu. Kako vidiš u toj prvoj utakmici Hajduk, evo kratko? Pa dobro, napredak je napravio ovaj Tramecani, vjerojatno će Hajduk ići na bolje, ali traće mu malo vremena. Jo, možda još rečenica. Pa, slažem se sa Robijom, mislim, ako išta, tu može biti neriješeno, ali mislim da ipak Dinamo bi trebao dobro. Favorit. Dva jaka para u engleskoj ligi, Tottenham-Liverpool, Robi? 1x. 1x, dobro, to još nismo imali u našim prognozama, Joe? Liverpool nije, ne znam od kada, pobjedio, osim te kupovi, pa ja mislim x isto, neriješeno. Dobro. Arsenal-Manchester United, jedan od engleskih derbija, Robi? 2. Isto 2. Manchester igrao sjajno u zadnje vrijeme, zaista. Evo malo i Njemačke, Bayern-Hoffenheim, onako jedna nagazna mina, ali ova manja kvota na Bayern možda daje neku drugačiju sliku. Da, premala je kvota, sve govori. Jel? A Joe, Bayern. Joe, mala kvota. Da. 12. Mislim, Hoffenheim imaju nekih problema u zadnje vrijeme, sad su zadnje kolo dobili. Neće ih to ugroziti, ja mislim, kako ti gledaš? Mislim, Bayern je prejak i eto, volio bih zbog Kranu da on zabije 2 komada i da pobjedi, ali i da zabije 2 komada i da Bayern dobije 3-2, isto je dobro, ajde. Još 2, Rijeka Gorica, Robi, isto ovo može biti, Rijeka se baš ne provodi. 1, sve jedno. Protiv Gorice, Joe? Tu nisam siguran. Bio sam siguran do sad za vikend kad je Rijeka izgubila. Rekao bi Rijeku 100%, međutim sad mi je malo... Vraća se cijela obrana, igrali su bez cijela obrana. Ne znam. Gorica je dobra ekipa. X isto, ajde. Dobro. I u konačnici Bologna-Milan. Robi? 2. 2. Možda netko od naših da zabije još, što bi bilo. Pa nek zabiju obojica. Manđo u Milanu, evo Joe, nismo vas pitali kako ocjenjujete taj... Ma super, konačno vratio se, mene malo iznenadlo, tako dugo nije igrao, već od, ne znam, od 5-6 mjeseci, tamo još u... Gdje on bio u Katar, ne, u... Da, u Katar. Katar, da. To je već godinu dana skoro ne igra ozbiljno nogomet, međutim, on se pokazao, nema tu šta, niko sumnjati u njega i došao u pravu ekipu i sigurno će on njega pomoći. Joe, jedno pitanje. Ko je po tebi najbolji hrvatski igrač u Bundesligi? Po onom što je ostavio. Samo gledaš Bundesligu, makneš reprezentaciju, makneš sve drugo. Općenito. Najdublji trag koji je ostavio neki naš igrač u Bundesligi. Aha, naš igrač. Naš igrač, da. Ja bih rekao ili Ola ili Manža. Znači, Kramarić još mora puno raditi. Još on treba, još par godina. Ako još 2-3 godine ovako, onda ću njega sigurno izabrati. Da. Dobro. Idemo na brzopotezna. Za kraj, evo, set brzopoteznih. Joe, vaša trenerska filozofija u jednoj rečenici? Napraviti maksimum što možeš napraviti. Dobro, malo o taktici. Napadački, defanzivno, ofanzivno, pa, krila? Napadački, ali oprezno. Oprezno napadački. Gegenpress. Šta mislite o Jurgenovom Klopu i o njegovim? Ako imaš takvi profil igrače, nema, super. Ako nemaš, onda trebaš drugačije postaviti igru. Koji vam je najdraži suigrač iz bilo kojeg kluba ili iz reprezentacije u karijeri? Ikada. Ikad. Pa ja bih rekao Ivica Olića. Najbolji trener s kojim ste radili? Najbolji ima dosta, ali ja bih rekao, di ću ja reći osobno, najbolji me zašto sam najviše naučio u kratko razdoblje je jedan stari njemački trener Hans Mayer. Nenad Bjelica ili Zoran Mamić? Nenad Bjelica. Kad bi morali birat i mogli, koji bi klub rado preuzeli? Koji bi uzeo?
Dobro pitanje. Jel se vidite u klubu? Počeli ste kao pomoćni trener u reprezentaciji, izbornik u 19? Nisam ja još za to. Ja trebam još dosta učiti. Koji klub bi volio preuzeti? U kojoj ligi, recimo? Bi se vratili u Njemačku? Pa Njemačka, da. Ja bi preuzeo jedan Bayern München. To je da. Pravi klub. Ja sam mislio da će reći Berlin, da napokon Berlin nešto napravi. Pa dobro, Hertha. To je, da. Ali to bi bilo zanimljivo. Nisam vas pitao u pitanjima, čujete se sa Nikom Kovačem, vjerojatno ste ostali. Nisam se dugo čuo sa Nikom, ali radi sam posao tamo u Monaku. On je dobio otkaz u Bayernu i to dosta onako neslavno. Pretpostavljam da si to ne želite jednog dana kad preuzmete Bayern. To ti je tako. To ti je, ili jesi ili nisi, to je ono što sam niko te ne pita, joj, šta je ovo, nego ili imaš rezultat ili nemaš. Ili jesi ili nisi kao igrač. Gdje se vidite za 2-3 godine? Ovdje u Zagrebu. Isto. Ostajemo doma. Robi, imaš još nešto za dodat? Samo zahvali Joe na gostovanju i na odličnim i izlaganjima i savjetima i svemu što radi. Hvala. Eto, Hrvatskoj U19 želimo puno sreće u kvalifikacijama. Vama, dragi gledatelji, da ostanete zdravi i odgovorni. I da se vidimo za tjedan dana u 22. Super sportske podcastu. Robertu Šoli i Joe Šimuniću, hvala lijepa. Do gledanja. Hvala.